Financijski pismena osoba je ona koja ima dobar odnos sa novcem. Kad ga troši, kad ga zarađuje, kako ga troši, kako ga zarađuje. Znači, ako nemamo dobar osjećaj, ako se javlja osjećaj straha, krivnje kad ga trošimo, neće ga dovoljno biti. Znači, to su sve neki ne baš dobri, zdravi, nisu zdravi odnosi s novcem. Znači, financijski pismena osoba ima zdrav odnos s novcem, poznaje financijske proizvode koji se u njenoj državi nude i koristi te financijske proizvode za svoju dobrobit. Kao, na primjer, razno razne financijske proizvode za štednju, za starost, na primjer, a ne da kad ti imaš onaj neki ono distancirani nekakav odnos, joj ne, to nije za mene, to su prevare i tako dalje, iako ima i puno toga naravno, ali kad stvarno postoje neki kvalitetni proizvodi i ljudi pričaju o tome, ljudi koriste, a ti imaš onako neki ne baš dobar osjećaj oko toga, onda je tu prostor za naš rad.